Zahvaljujem. Pa ovako, na zadnja dva kruga porezne reforme, možemo slobodno gledati kao na krugove porezne reforme lokalne samouprave. To nisu prave porezne reforme u punom smislu riječi, jer da jesu, porezi kao takvi trebali bi biti, osim što su pravedni prema građanima, trebali bi biti pravedni i prema sustavu kako država funkcionira, trebali bi biti pravedni jednako prema državi kao i prema lokalnoj samoupravi. Isto tako trebali bi biti svrsishodni. Ono što se sada događa, ako mi ne oslobađamo potrošnju, nego oslobađamo samo dohodak, što pozdravljamo svakako, ako nije bilo dovoljno istaknuto, smatramo da opterećenje rada svakako mora biti manje. Ali da bi mi došli do priuštive stanogradnje koja je kao cilj cijele ove reforme, ovo definitivno nije dovoljno. Ovo je dovoljno u smislu da će se, znači govorimo sada o porezu na dohodak i smanjenju i dizanju osobnog odbitka, da će same plaće građana nešto biti veće, što znači da će njihova kreditna sposobnost nešto biti veća. Ali ovo neće donijeti dovoljan učinak vezano uz priuštivo stanovanje, jer jednostavno neće u dovoljnoj razini povećati ponudu stanova na tržištu. Između ostalog, zašto želimo reći da je ovo izuzetno nepravedno? Zato jer i država apsolutno na nikakav način nije penalizirala samu sebe. Niti nekretnine od strane lokalne samouprave, niti nekretnine koje su u državnom vlasništvu. Država ima niz nekretnina, ja ću dati samo jedan primjer ogromnog nebodera u gradu Rijeci, gdje bi mogao biti čitav jedan novi studentski dom. Taj neboder neće biti na nijedan način penaliziran. Dok s druge strane, ukoliko građani, privatne osobe posjeduju takav neboder sa svim tim praznim stanovima, plaćat će veliki porez. Ako netko u ovoj državi smatra da je to pravedno i da će to dovesti do željenih učinaka, mi im s ove pozicije poručujemo da je to jedna velika obmana. Ono što još želimo napomenuti, da smo napravili analitiku proračuna kroz godine i da vas ne zamaram sa detaljima, napravit ću usporedbu proračuna iz 2014. godine i ukupnih prihoda po pitanju državnog proračuna i isto tako primjer proračuna grada Rijeke. Proračun 2014. godine ukupni prihodi su iznosili u gradu Rijeci 58% današnjeg proračuna, gotovo je za duplo narasao, dok je državni proračun 2014. godine bio 54% današnjeg proračuna. Kad bi to stavili u nekakve okvire, da država ima ikakvu volju ičega se odreći sa svoje strane što se tiče moći financija i olakšati građanima, poduzetnicima i svima nama koji živimo od vlastitih ruku i vlastitog rada život, ona bi se mogla odreći gotovo milijardu eura. Znači, nas zanima sa ove pozicije zašto država u zadnje dvije reforme se nije odrekla ni jednog jedinog centa. Zašto to ne radi i zašto ne rasterećuje potrošnju i zagovaramo da se to pod hitno uvede. S druge strane, ono što isto želimo napomenuti, a što je nekako prošlo ispod radara, je da je novi porez na nekretnine u ovoj prvoj fazi, kako je rekao ministar Primorac, u principu modificiran porez na kuće za odmor. S jednom značajnom razlikom, lokalne samouprave su dobile dodatne zadatke i dobile su dodatne administrativne procese koje će morati odraditi i odjeli za urbanizam koji između ostalog izdaju i građevinske dozvole, uporabne dozvole će biti zatrpani sa novom administracijom, a paralelno nekako između radara taj porez od nekretnina više nije u cijelosti njihov prihod nego postaje 20% prihod države. Ja se s ove pozicije i Most se pita zašto. Što država ima sa infrastrukturom, sa onime što, sa sađenjem zelenih površina, sa čišćenjem, zašto se brkaju kruške i jabuke? Zašto jednostavno u jednom trenutku ne možemo reći lokalna samouprava mora biti slobodna, mora sama raditi i mora imati sredstava za to. Protivimo se izuzetno da država centralizira moć kod sebe, da se ne odriče niti jednog jedinog centa iz državnog proračuna, a sva oslobođenja isključivo velikom obmanom stavlja na razinu lokalne samouprave koju dodatno opterećuje i zbog toga ćemo imati problem sa besplatnim arendama, imat ćemo problem sa održavanjima škola, sa održavanjima vrtića, sa održavanjima infrastrukture,
a država apsolutno ništa ne preuzima na sebe od toga, a paralelno uzima dio prihoda. Toliko od mene.